nastupe u ovom konkretnom slučaju suđenje. Evo kako na to gledate, imali ste s njim iskustva u prethodne vlade? Pa ono što sam mogao vidjeti kratko, evo prije same pres konferencije, jednak stil. On ima jednak stil na sudu kakav je imao, što smo mogli vidjeti i kao ministar, jednako bahat, jednako arogantan. Što se tiče Lovre Kuščevića, mislim, sami način na koji je uništio referendumsku inicijativu, gdje se skupilo više od 400.000 potpisa, gdje su ljudi tražili pošteniji, pravedniji izborni zakon koji odgovara građanima. Način na koji je to uništio, već dovoljno to govori o profilu osobe. A sve ono što je sam napravio i prije vlade govori u potpunosti. Hoćemo li kad saznati li što radio za vrijeme vlade, to je već pitanje. Ali mislim da je ovo sasvim dovoljno da znamo o kome se radi.